Dobro. Dakle, da ne zaboravim, i sutra smo ovdje. Pri čemu zatvaram ovaj seminar. Naziva Dan suda. Pa onda pauza dok mi ne provri u srcu i onda nastavak. U nastavku još dodajemo te čuvene riječi i propast bezbožnih ljudi prema 2. Petrovoj 3.7. Tako mi je došao na srce za ovu misijsku ophodnju, a poslušan upute. Da podsjećam ljude da misle na posljednji sud. Time da svoj zemaljski život žive u bogobojazni ili u strahu Božjem, to je ista riječ. Što znači ne prestravljeni, nego u svetoj ozbiljnosti. Da ćemo jednog dana sve stat pred sudište Kristovo i odgovarat prema 2. Korinčanima 5.10 za ono što smo učinili u tijelu, bilo dobro ili zlo. A vi primite k znanju da to znači i odluke, volje i misli koje nismo stigli sprovesti u djelo, ali bi da su okolnosti bile povoljne. To znači da nismo bili u strahu. Pa onda trebamo živjeti odgovorno, samosvjesno ili sebe svjesni s pogledom na kraljevstvo i birat ono što je bolje, birat život, a prije toga upoznat volju Božju, time živjeti mudro, ne nerazumno po Efežanima 5.17. Pa evo, poslušan upute, objava 964, naziva Posljednji sud, Božja pravednost. Objavu smo prvog dana ovog seminara obradili, a ovu rečenicu ponavljamo svakog dana ovog seminara. Dakle, vi morate misliti na posljednji sud. U mom selu bi rekli još i to. Znaš, nakon svega što moram misliti, što me sa svih strana stišće, još i to. Ili još mi samo to fali. To vam isto jedna iz mog sela. Vi morate misliti na posljednji sud i pokušat predočit da vam Bog treba sudit u svoj pravednosti. Dakle, dolazi dan koji je Bog odredio od vječnosti predviđajući volju ljudi u ovim posljednjim vremenima, koja skreće s puta koji vodi u život, da bi prekinuo to propadanje, da u vječnost on je odredio dan nakon kojeg slijedi duhovna prekretnica, ali taj dan je i kraj svijeta, time svih materijalnih tvorevina i ljudskog omotača. Time će sve izgubiti život onakav kakav mi poznajemo, duhovna suština se sudi i onda uzima nove oblike, prikladno svom stupnju zrelosti, sve se vraća u božanski red i po tom istom božanskom redu nastavlja uzlazni razvoj kako je predviđeno u Božjem vječnom planu spasenja i izbavljenja. Dakle, mi moramo to imati na pameti. Da je Bog odredio dan, dijela 17.31, to je na plakatu, je to naslovni citat. Odredio je dan, zaboravljajući ranija vremena neznanja, 30. stih, sad svugdje i svakoga poziva na metanoju, istinsko obraćenje, promjene načina razmišljanja i svrhe u životu, jer će suditi ovom svijetu po čovjeku kojega je ovjerio. Kako ga ovjerio? Uskrisivši ga od mrtvih, a to je Isus Krist. Dakle, mi moramo, dakle, to je osnova kršćanstva. Po Hebrejima 6, stihovi 1 i 2, to je temelj kršćanstva. 6 temeljnih stupova kršćanstva, temeljnog nauka, možemo reći. Dakle, metanoja ili obraćenje od dijela koja vode u smrt i vjera u Boga, prva dva. Doktrina o krštenjima u množine i polaganju ruku, to je temelj kršćanstva. I onda, uskrsnuće od mrtvih i vječni sud. Dakle, moramo misliti na to. A to ne znači biti u stravi, nego svoje odluke u životu uskladiti sa Božjom voljom. To vam to znači praktično. I mi sad pomažemo svima u ovom agresivnom pristupu formiranju zajednica unutar tijela misije kroz doktrinalni sistem metanoja, kirios i homologio sa pogledom na dan suda, pogotovo prva dva dana ovog seminara, da bi ljudima pomogli da ispravno razmišljaju, ispravno žive i onaj dan ostanu stajati čvrsto.
Vi morate mislit na posljednji sud i pokušat predočit, to znači zamislit, stavit se u tu situaciju. Što ako danas umrem? Da li bi moj život mogao izdržat provjeru? To znači predočit. I pokušat predočit da vam Bog treba sudit u svoj pravednosti, jer smo mi navikli, imamo krivu naviku, očekiva da nam se stalno gleda kroz prst. I to je u redu. To se zove milost iz milosrđa. Ali dolazi dan kad se više neće gledat kroz prste, jer to neće imat nikakvog smisla. Jer bi zlo potpuno preuzelo i sve uništilo. I u taj dan ta milost iz milosrđa, što je Božja ljubav, mora ići u stranu i dolazi pravednost. E tad više nema gledanja kroz prste. Tako da nemojte ovo vrijeme milosti, volimo te Isuse, zloupotrijebit i živjet neodgovorno. Ja vas stalno pozivam na to. Kako vrijeme pritišće, ovaj doktrinalni pritisak na tijelo misije kroz metos, sve biblijske istine, metanoju, kirios, homologeo i dan suda, osim formiranja zajednice, gleda spasiti one koji nisu spašeni, a krivo misle o sebi da jesu. Situacija je jako ozbiljna. I pokušat predočit da vam Bog treba sudit u svoj pravednosti i nadoknadit vam, to znači dolazi na naplatu, i nadoknadit vam vaše postupke i misli na zemlji. Evo, ovu smo rečenicu čitali i čitat ćemo je svih 7 dana. Što će biti dalje, teško mi je reći, ali nije isključeno da ćemo i u nastavku istu tu rečenicu čitati. To je iz objave novo prevedene koju smo obradili prvog dana. Dobro, evo, idemo dalje, približavamo se. Krasno mi se zatvara seminar. Vidjet ćete sutra kako će se sve vratiti na početak. Samo kad se vrati, imamo ovu stranu novčića. Ovo će biti ova strana novčića, ali bit će isti novčić. Misao koju bi vam danas želio prenijet veže se na sve do sad iz objave 2897, što je novo prevedena objava. Do sad smo na ovom seminaru imali sve nove objave osim jedne koju smo uzeli iz našeg udžbenika za ovu seriju predavanja, a to je knjižica broj 44, Dan suda, kraj jednog i početak drugog perioda iskupljenja, a naslova ponovno prognanstvo u materiju. Ja sam prošli put u onom paketu 2 dana koristio prvu objavu 5398, posljednji sud, jer govorili smo o proročanstvima kraja, zašto su ona nužna i koja je svrha najavljivanja budućih događaja, a to je da se ljudi pripreme. Dobro, evo ovo je naša današnja misa. Sjećate se gdje smo jučer stali? Duhovno nazadovanje koje je očito, koje se povećava kako se kraj bliži, neće se povećavati zauvijek, jer je određen dan kad će se zaustaviti. Od tog dana ide duhovna prekretnica. Znači više nema nazadovanja, ima pauza i onda sve ponovo ide prema gore. To je duhovna prekretnica. To je što se događa u dan kraja, kad je ujedno i posljednji sud. Ali mi sad, ja bih vam htio prenijeti jednu jako važnu misao da vas uozbilji i vašeg života što se tiče i života najbližih, onda obitelji i zajednice, a onda i svijeta. Kaže ovako, 2897 je objava, to nam je prvi učiteljski materijal, ali idem jednu misao iz sredine vam prenijeti. Kaže ovako, i zato čovječanstvo tone sve dublje i dublje. Ja vam moram sljedeće naglasiti. Ako svaki čovjek u sebi ne napravi duhovnu prekretnicu ili istinsko obraćenje, on tone sve dublje i dublje. Nema stagniranja. Ima ili ideš gore ili ideš dolje. Ili skupljaš ili prosipaš. Ili služiš jednom ili služiš drugom gospodaru. Nema pauze. Nema vakuma. Nema nesvrstanih. I zato čovječanstvo tone sve dublje i dublje, kako bi na posljedku ponovno potpalo protivniku. Dakle, ljudi koji se ne uozbilje u svezi svog duhovnog napretka nazaduju do te mjere da će u jednom trenutku postati protivnice i početi napadat ono
što im je donedavno bilo i blisko da su mogli prihvatiti, ali su se sad potpuno okrenuli i budući da ih to osuđuje i napada njihov način života, oni se odmeću u protivnike. Stoga se ne bi trebalo previše opustiti kad počne biti očit bilo kakav otpad. Bilo u nama, bilo oko nas. Jer najprije ide neslaganje, onda ide na stranje da se to prikaže kao da nije toliko loše, ali zbog prirođenog antagonizma, protivljenja, onda i prisutne pale prirode, onda se želi dokazati da je to što je nama nasuprotno, s čime se ne slažemo, u stvari loše, to nam je prijetnje, na kraju to napadamo. To nije tako na početku, ali ja vas molim da ovo je jako važno, da ovo usvojite ili da razmislite o tome da bi usvojili, da se mi ne možemo opustiti u svezi toga, ili napreduješ ili nazaduješ, ili mu služiš ili mu ne služiš. Dakle, i zato čovječanstvo tone sve dublje i dublje, kako bi na posljedku potpuno potpalo protivniku. I zbog toga u najbeskrajnijoj udaljenosti iznova započelo put svog razvoja. Dakle, to će ići do te mjere dok više neće biti nikakve povezanosti, nikakvog spasa. Dogodit će se da će suština koja se protivi, najprije nezainteresirana da se protivi, postati potpuno protivna i izgubit će život vlastitom krivnjom. I tako je i među nama. Volimo te, Isuse. Ja sam, slušajući nedavno nešto na temu isciljenja od Carya Blakea, vezano za temu koja me trenutno zanima, a to je donošenje čvrste odluke prema riječi Božoj, da će se okolnosti promijeniti onako kako ja želim. I onda ne puštam dok se to ne dogodi, što sad radimo, naravno, u tijelu Kristova. U jednom momentu je on počeo pričati o programiranju, kako mi moramo uprogramirati riječ Božju u svoj um. Jer su u stvari dvije sile bore da nas uprogramiraju u svoj sistem. I ako mi ne obnovimo um po riječi Božoj, mi ćemo biti programirani na način novog svijeta. I riječ izrečito to zabranjuje, to su Rimljani 12.2. Ne suobličujte se s ovim svijetom, proširena kaže sa duhom ovog vremena, ovo je zlo vrijeme. A ljudi ni ne znaju što to znači da ih svijet programira. Ne suobličujte se sa ovim svijetom, duhom ovog svijeta, jer ovo je zlo vrijeme, ovaj svijet ne valja. On nam nije prijatelj. 1. Ivanova 2, stihovi 15 do 17 kaže da nam nije prijatelj. Da je to nasuprotno očevoj ljubavi. To je jasno, to stalno citiram. Čudan je prevod, nego se obnavljajte pameću svog uma. U principu promijenite svoj način razmišljanja prema riječi Božjoj. Spoznavajući koja je volja Božja. Pazi, jako važno, volja Božja. Spoznavajući, to počinje sa spoznavanja. Jer prepušteni sebi, mi idemo u krivo. I to na početku izgleda romantično, ali po prirodi stvari je to od đavla. On te vodi k tome da postaneš direktno protivan i onda nasilan. I to će se dogoditi u posljednje dane. Na kraju vremena će biti samo vrazi, većina svijeta i onda jako malo stado Kristovi koje će oni nastaviti satrat. Jer to je što Sotona želi učiniti kroz zle sebi podložne ljude. I to ste svi vi, ako se ne obratite. Vi ste mi neprijatelji. I ja hoću da to znate. Nijedan od vas mi nije prijatelj dok nije obraćen. A to što ja volim neprijatelje, neka vas ne zbuni. I dalje ste mi neprijatelji. Jeste ovo razumijem? I vi bi me izdali onaj dan. Ja to znam. Jel ovo razumijete? I tako će vas vaši izdat. Čisto da znate. Ovo je zlo vrijeme. A pustiti i čokolade i zagrlja i romantiku, kad je život u pitanju, pregrišće ti vratnu žilu. Vi ste mi svi neprijatelji, dok niste istinski Kristovi. A ja vas ljubim kao neprijatelje, a vi ste to zbunili za prijateljsku ljubav. A oni na koje se odnosi, ovo oni znaju na koga se odnosi. Volimo te, Isuse, ali budni ne mogu staviti u isti koš prijatelje i neprijatelje, jer onda nisu budne. Inače bi rekao, samo ljubite. Koga god vidite, sve isto ljubite, ali tako nije.
Jel me polako hvatate? Dobro? Jel vam ovo zanimljivo? Da. Ok. Mislim, možemo mi pričati o tome ili bolje res mrkvicu ili brokulicu, svinjetinu ili kokoša, ali meni se čini ovo bitnije za život. I uglavnom, hvatate, programiranje. No, ja ono se napenalio, znaš, sad imam važna misla. Važna misla, tko zna od koga je on čuo, ali je važna misla, jako važna misla. Dakle, da mi odlučujemo ishod bilo koje borbe na zemlji, bila u tijelu, duši ili oko nas, i da mi tu volju trebamo snažiti vjerom, i to vjerom u Božju riječ, i kad kroz našu vjeru ta Božja riječ uđe u našu volju, kad ja kažem bit će tako, bit će tako, amen, i onda ne puštaš dok ne bude, to je tijelo Krista. I usred toga, evo, njega počne govoriti o programiranju, moraš se složiti, što ćeš? Ja vas želim programirati u što? U volju Božju. A i vrag vas želi uprogramirati u što? U volju đavolju. Koja je Božja, koja je đavolja? Pa Božja je objavljena u riječi, đavolja se tome protivi. Dobro. Ok, ništa. I to je bilo dobro. I sad pazi njega kako se on drzno. Kaže on ovako, znam iz provjerenih izvora. Ovo je baš zanimljivo. Iz provjerenih izvora, ne ono kao iz izvora, nego iz provjerenih izvora, da u kraljevstvu United Kingdom, Britanskom kraljestvu, su podigli ministarstvo. Dakle, ovo je njegova priča, ali zanimljivo zvuči. Podigli su ministarstvo koje kontrolira sve medije, da bi ciljano kroz sve medije počeli ubacivati scene, programe, emisije u svezi homoseksualnih, lezbijskih, biseksualnih i transseksualnih odnosa. To je čuveni LGBT. Ali to nije bit, nego njihova je namjera da na taj način, ubacujući najprije u komične scene, najprije spuste gard. Jer kad je humoristično i nasmiješ se, spustio ti se gard, onda nije strašno. A njihova je namjera da bi pokazali da u principu heteroseksualni odnosi, što su muškarac i žena, u stvari da nisu normalni. E sad kad vi pogledate malo studije koje se rade na tu temu, ja sam pogledao, što ćeš kad čovjek tako govori, provjereni izvori, on je ipak javna ličnost, svjetski poznat, valjda je on provjera, ali čisto da zamislite. I onda se vidi ta tendencija neke studije, znači studije se vrše, vrše se studije, koja je veza stabilnija? Dakle, između ovih novih veza ili ovih drugih veza. I sad se cijele studije vrše uspoređivanja. Dakle, to više nije sad došlo do toga kao prihvaćamo jer jadne da ih se ne odbaci. Tako je krenulo. I onda, ovo vam želim prenijeti. Zbog ljudske emocije koja nije koordinirana božanskom riječu i obnovljenim umom, protivnik zbog sažaljenja na krivi način ubaci svoj plan. I sad kad je to postalo prihvaćeno na jedan način i dozvoljavaju se brakovi sa isto spolnima, sad je sljedeći korak da se pokaže da ovo drugo nije ispravno. E sad, zašto vam ja to govorim? To je jedna vrsta nazadovanja koja će u jednom momentu biti dokinuta. To već spada u sud nad Sodomom i Gomorom. Vi ne znam da li znate, ali recimo Sodoma i Gomora, 19. poglavlje, kad je Lot tamo bio, anđeli kad su došli, vi su htjeli spavati sa anđelima. Anđeli su bacili sljepilo nad njih i uskoro je došao kraj. Kad je Lorberu bilo objavljeno, kad je vidio, on je vidio Sodomu i Gomoru u duhu, kako i dalje gore ti gradovi, gradovi ravnice i kako gore, od tad je prošlo 4000 godina, oni još tamo gore. To je tako u njihovom duhovnom svijetu i stanju. Čisto da znate. Znači, nije to nešto za opustit se. Nije to protiv. Nije to protiv kao neljubav. Nego je to upozorenje na štetu što to radi tom čovjeku ako ustraje u tome. I to je ljubav. I ljudi neobnovljenog uma na svim razinama emotivno uspostavljaju kontakt sa krivcima koji postaju žrtve i na taj način primaju krivi program. I ono što nije normalno se smatra normalnim, ali znajte da dolazi kraj.
Dakle, takva vrsta iskakanja van božanskog reda, znamo što je red prema objavi, nije ništa gore od nekog drugog iskakanja van božanskog reda. Ja to ne pravim razliku. Ali ovo morate razumjeti, da je u suštini između jedne i druge struje antagonizam, jer je s jedne strane đava, a s druge Krist, i on ne podnosi jednaki rezultat. On je podmukao i gledao zauze što bolji položaj da napadne. I to se događa na svim razinama i svijet polako potpada pod tu obmanu nesvjesno, jer su se počele tolerirati stvari koje božanska riječ jasno osuđuje. Pod izlikom jadan li je on, pod ljudskim obzirima i emocijama, čisto da znate. I sad krene on govoriti o tome koji su im planovi. Kaže, oni to otvoreno čine, ali nisu otvoreno rekli zbog čega to čine. I onda ćete vidjeti, evo to se često vidi sad i na reklamama. Ja sam vidio u našem gradu isto reklame na tu temu. Sve češće se to u filmovima ubacuje i tako. Programira se naš um. U knjižici broj 6, znaci vremena, to je jedan od znakova vremena, osim naravno što se ljubav ohladila, prisutno je izopačenje i gubitak svih božanskih vrlina i mjerila. Mi to ne smijemo podržavati. Mi moramo istupiti protiv toga. Ali to nije neljubav. Ti ne napadaš čovjeka, nego to. I na taj način, proglašavajući mu riječ i sud Božji na time, ti mu pružaš priliku za pokajanje da se spasi. Ništa to nije gore od nekog drugog izopačenja, primjerice nepoštovanja roditelja. Jer kad on govori to u, evo viš, prvim Korinčanima 6 stihovi 9 i 10, ili ne znate da nepravednici neće baštinit kraljevstva Božega, ne varajte se. Ni bludnici, ni idolopoklonici, ni preljubnici, ni mekoputnici, ni mužoljubi. Dakle, on postavlja istu kategoriju. Ni tati, ni lakomci, ni pijanice, ni psovači, ni razbojnici neće baštinit kraljevstva Božega. Molim vas, nemojte odvajati to dijelo tijela od ostalih dijela tijela. Sve su dijela tijela. I za sve isto rješenja, to je obrati se. Jeste uhvatili ovo? Ali ako vi niste obnovljenog uma, vama to izmiče, jer reagirate ljudski, što je jako blizu zemaljskom, duševno, jako blizu zemaljskom i đavoljem, a sigurno nije mudrost od Boga. Jakovljeva 3 stihovi 15 i 17, jeste me uhvatile. I sad pazi čovječanstvo, uzeo sam vam samo jednu sliku, to je očito, ali tako je bilo i onda. I on spominje sud nad Sodomom i Gomorom. Jel' tako? On spominje sud. Nije to kao, nije ga spomenuo. I gradove Sodomu i Gomoru, to je ova, pazi, druga Petrova 3, šesto, druga Petra, drugo poglavlje, stih 6, i gradove Sodomu i Gomoru u pepeo pretvori, propašću osudi i za primjer budućim bezbožnicima postavi. I pravednog Lota, 7 stih, zlostavljana od onih bezbožnika, razvratnim življenjem izbavi. Ta je naime pravednik iz dana u dan mučio dušu pravednog gledanjem i slušanjem bezakoničkih dijela onih među kojima je boravio. 9. stih. Znade gospodar pobožne iskušnje izbavljati, a nepravedne čuvat za dan suda da budu kažnjene dan suda. Mislim, kako ćeš, pazi, Bog i Otac kaže da će biti kažnjen. A ti se emotivno spajaš i žališ umjesto da pomogneš i proglasiš svu volju Božju. Pa mi ne možemo tako. I sad ja vas pozivam u volju Božju. Oni su emotivno spojeni sa griješnicima, onima koji krši red. To vam ne ide tako. Ste razumjeli? Vaše mjerilo mora biti riječ Božja, inače ste izgubljeni. Volimo te Isuse. Zna da je gospodar pobožne iskušnje izbavljati, a nepravedne čuva za dan suda da budu kažnjeni, a poglavito one koji idu za tijelom u prljavoj požudi i preziru gospodstvo i preziru sad ovo već božansko. Evo, mislim, mi moramo uočiti trend. Jer me razumijete? I da to neće stati. Ali dolazi
prekretnica. Što god oni mi i vi mislili. I mi se moramo uzbiljiti po tom pitanju. Ovo je samo mala sličica koja je u principu lako razumljiva. Zato čovječanstvo tone sve dublje i dublje kako bi na posljetku potpuno potpalo protivniku. Kad potpuno potpadne protivniku? Kad ne, samo da nije u skladu sa božanski objavljenom voljom, ne samo da stoji pored nje kao da je sve ok, nego se na kraju toliko osili da želi napast, poništit i pokazati da je Božja volja kriva. U ovom slučaju poništit Božju riječ. Kako se možemo odnositi olako, romantično prema onome ili onima koji obezvređuju riječ Božju? Jel' tako? Isuse u pomoć. Evo ja podižem Isuse ovo svjetlo visoko na svječnjak da svijetli svima u ovom svijetu, da rasprši gustu tamu koja vlada u ljudima vlastitom krivnjom tih ljudi zbog krivog usmjerenja njihove volje prema sebi, svijetu, prema tijelu što zamračuje duhovne oči i one više ne vide svjetlo i golema li je tama u čovjeku kad ono što treba biti svjetlo postane tama, po Mateju 6 stihovi 22 i 23. Ja te molim, Isuse, da ti dotakneš usta moja rukom svojom po Jeremiji 1.9 i da staviš na njih riječ svoju da što ja govorim bude riječ Božja puna duha i života po 1. Petrovoj 4.11 dvosjekli mač koji prodire duboko po Hebrejima 4.12 u duše ljudi koji slušaju razdjeljujući dušu duševno ljudsko od Božjeg duha ukazujući razliku, razotkrivajući pravu kvalitetu naših misli i stvarne nakane naših srdaca i usađujući svetu svjesnost da ćemo stajat pred onim kojim se stajat pred onim čijim se očima već sad ne možemo sakrit, a tad će nam to biti savršeno jasno. Po Hebrejima 4.13 ja ti zahvaljujem i pozivam anđele nebeske služničke duhove po Hebrejima 1.14 da evo siđu ovdje među nas i surađuju sa mnom u predavanju riječi i ovoj molitvi da učinci budu silni na sve koji slušaju, da budi u život ono što je mrtvo, da izgrađuje ono što se počelo izgrađivati, da zalije ono što raste, da donese plod Božji u ime Isusovo. A svezujem svakog zlog i nečistog duha, sve one upravljače mraka na ovom svijetu po Efežanima 6.12 koji zamračuju ljudsku svijest i zbunjuju ljude i zavode ih u stranu i u ime Isusovo ja vam slamam oči, izgonim vas i zabranjujem da se vratite i očitujete tijekom cijelog predavanja da ovo sjeme života, riječ Božja po Luki 8.11 padne na plodno tlo duša koje slušaju i donese veličanstven istinski rod preporoda duše, tako da svaka duša istinski spozna Krista, da mu se preda doista i da primi snagu da ga slijedi do kraja stazom života koje on proglasio svojom riječju, a pokazao svojim svjetlim primjerom kao utjelovljena riječ po Ivanu 1, stihovi 1 i 14. Isuse, tebi na slavu, hvalu i čast. Amen. Amen. E sad se selimo u posljednju vjersku borbu gdje kao što ste čuli, na kraju vremena, nakon katastrofe, kad će mnogi ljudi milošću Božjom izgubiti život i dobiti još jedno vrijeme lakšu priliku u onostranom, kad na zemlji ostaju samo kompletni vrazi, nevjernici, Bogu protivni, neprijatelji kršćana, sluge Antikrista i malo stado Kristovih. Ali to ide u tom pravu. Koji će to biti ljudi, mrzitelji, njekaoci Krista? Pa ovi koji ne mare za volju Božju, ovi romantični. Bit će sve u redu. Ne, neće biti sve u redu. Već nije sve u redu. I onda će biti još gore pa najgore. I onda dolazi kraj. A neće biti ni kod vas sve u redu ako vi ne učinite da bude u redu. A većina ne mare za to. Ne, nije sve u redu. Stanje je nikad gore.
i moramo se probudit i učinit najprije u sebi, u svom okruženju da bude bolje. Objava 2897, razdvajanje duhova, posljednji sud. Protivnik će nemilosrdno bješnjet među mojima, pa će stoga i moj sud bit nemilosrdan. Jer dolazi sud baš kroz posljednju vjersku borbu, kad zlo prekrši svaku mjeru, kad se osili do te mjere da počne zarobljavati slobodnu volju ljudi i tako direktno prekrši božanski red. Jer sad, dakle tad, će se razdvojiti duhovi. Bit će još jedino ljudi koji me ispovijedaju. Ovo što ja vas sad učim ispovijedat ima naravno višestruku namjenu. Jedna skrovita namjena je da se priviknete govoriti riječ Božju i ne stidit se Krista. To vam može spasiti život u one dane. Jer sad će se razdvojiti duhovi, bit će još jedino ljudi koji me ispovijedaju i takvi koji me potpuno poriču i koji objavljuju rat svemu što je meni vjerno i što ukazuje na mene. A onda je došao čas kad će se dogoditi razdvajanje. Dakle, da ponovimo, mi to znamo, knjižica 48, posljednja vjerska borba, sam kraj, sud, razdvajanje dolazi tijekom posljednje vjerske borbe. Usred najžešćih progonstava vjernika, istinskih vjernika, od strane nevjernika. Koji su to? Ovi koji sad laganica nazaduju. Jer to zbog čega nazaduje zlo u njima, kojeg oni ne shvaćaju tako i kuhani su polako, dok se ne skuhaju, više neće moći zlonca skočiti. I onda počinju odobravati ili prihvaća stvari koje Bog ne prihvaća i ne odgovara. Zbog ljudskih obzira, što je od đavla, ta mudrost nije od osko. To je zemaljska, duševna, đavolja mudrost. Jeste ovo uhvatile? I svi ste meni neprijatelje, a ovo vam govorim kao kriterij, dok niste istinski obrađeni. Jer ko što bi rekao William Blake, znate čuveni William Blake, kojeg vam nikako ne preporučam čitati, jer je nečitljiva i nije doktrinalno stabilan, nije on za nas, ali svaki čovjek tu i tamo, ako se trudi, nabode neku pametnu, on je rekao da je put u pakao popločen dobrim namjerama, po tome ga znate, to je vjenčanje između neba i pakla, parodija na Swedenborgov nebo i pakao, i isto tako je rekao, ja to znam citirat, da lav ne gubi svoj san oko mišljenja ovaca. Ali isti William Blake, ne u tom, nego u jednom pismu je rekao, prirodni prijatelji su duhovni neprijatelji. I tamo isto valja, provjereno, već 28 godina provjeravam. Ne, već 23 godine provjeravam. I do sad ni jednom ta istina nije podbacila. Prirodni prijatelji su duhovni neprijatelji, zato što ih veže sebičnost i interes. Volimo te, Isus. Dobro, čisto da znate ko će vam biti smrtni neprijatelj. Kako to kreće? Jer sad će se razdvojiti duhovi, bit će još jedino ljudi koji me ispovijedaju i takvi koji me potpuno poriču i koji objavljuju rat svemu što je meni vjerno i što ukazuje na mene. A onda je došao čas kad će se dogoditi razdvajanje, kad će se nemilosrdno uništiti omotač, to je ovo tijelo je omotač, ili ljuska svakog duha. Duh se ne može uništiti, ali omotač tjelesni može i hoće onaj dan, koji sklanja taj omotač jedino meni protivno, koje će biti prognano u novi tvrdi omotač, to bi bila materija nove zemlje, na nezamislivo dugo vremena.
To je ono, to je ono propast bezbožnih ljudi ili obnovljeno prognanstvo u materiju. Ovaj sud se mora dogodit, slušaj sad ovo, inače bi se izgubilo i još i ono što je meni privrženo. Dakle, da on ne zaustavi to nazadovanje, to što nazaduje zbog zla i antagonizma protiv Božjega, kad se osili i osili na van, ili ojača u čovjeku i osili na van, želi uništiti sve što je Kristova. To mu je uvijek namjera, nema snagu dok ne osili. I da ne bi to, kad se osili, uništilo sve Božje, onda dolazi kraj. I naučit ćemo da je taj kraj najveća ljubav za sve, iako se tako ne čini, ali jest kazna za bezbožnike. Ali isto ljubav, ali kazna. Kazna iz ljubave, prema ljubave. Ovaj sud se mora dogodit, inače bi se izgubilo još i ono što je meni privrženo, jer Sotona radi svom snagom koja mu stoji na raspolaganju poradi konačne slobodne odluke. Zašto Sotona radi tako? Poradi konačne slobodne odluke. Zašto je to dozvoljeno? Poradi slobodne odluke. Koje? Pa da ne možeš lagati sebe, za koga ćeš se odlučiti, prijatelju moj. Zato to koristi. Jer kad ti ne bi imao protivnu stranu, ti bi bio tako mlačan i prijetvoran i rekao bi, pa da, ja sam tu, ali bi ti sam sebe zavarao, to jest protivnik bi te zavarao i onda bi ga na kraju za njega ne bi mogao ući u kraljestvo. Ali ovako, kad se dvije jako nasuprotne strane i kad upiru prijatelju, ti se moraš odlučiti i to je ljekovito za tebe. Pa Sotona i dalje služi nesvjesno toj svijetoj svrsi, u palom svijetu. Nekako misli prodat da je on nužan, pa da je pad bio određen od Boga da bi se to moglo tako odvijati da on služi. Ne, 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 to je nakon pada koji nije bio nužan, a sve mora služiti, pa i pad, sad on služi tako, mogao je služiti drugačije. Jer Sotona radi svom snagom koja mu stoji na raspolaganju poradi konačne slobodne odluke. A moja ljubav dolazi svim ljudima u pomoć, pazi, no ne može postati učinkovita tamo gdje je ona odbačena. Kako dolazi Božja ljubav u pomoć svijetom? Dobro me saslušajte, kroz riječ. Ne može bliže da te ne prisili. I morate biti jako oprezni kad vam on dođe kroz glasnik, jer ga ne možete bliže čuti, jer ga ne čujete u srcu, i proglasi vam svoju volju. To je zadnje što ćete čuti. Je li ovo razumijete? Onda idu katastrofe. Jer ovo razumijete? Znači, on proglašava istinu jer ga ne čujemo. I budući da ga ne čujemo, mora nam doći kroz ljudska usta da nam vikne. I ako to ne čujemo, i ne bilo što, nego volju njegovu, i odbijemo njegovu volju, e onda idu udarci. I zato će nas pogoditi što će nas pogoditi. Mi moramo prestati misliti da su ljudi dobri. Jer nećemo shvatiti što naš Bog i Otac čini. To što se oni pretvaraju da su dobri, to je jedno. Ali dobar je samo jedan i onoliko koliko mu se približimo, toliko je dobra od njega u nama. Ali je mjerilo dobrote u njemu. I kad on nešto kaže u svojoj riječi, ti to ne raspravljaš, jer onda nisi dobar. To vrag u tebe raspravlja. Jeste uhvatili to? To je ona čuvena zmija iz Postanka 3, stihov 1 do 4. Ma je li Bog rekao? Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. To je sjetilna istina. Mislim, zanimljivo je kad govori o homoseksualnim odnosima u Levitskom zakoniku 18.22 i 20.13, krivi su prevodi, recimo kod nas kaže ne liježi sa muškarcem, ali je pravi prevod da čovjek, man, should not lay with mankind as with man. Znači, on izbaci jednu riječ, man znači istina, božansku istinu ne smiješ miješati sa istinom osjetila koja je privid. Jer se tad istina izmiješa sa neistinom i to je Bogu gnjusova. Dakle, mi ne možemo božansku objavu ili istinu kompromitirati sa našim svjetilnim istinama. A to mi stalno radimo. Kako se nama čini, kako nama ugađa, to bi bilo to, ali kako nama paše. Koga briga kako ti ugađa?
Da li ja sam se tako rodio? I ja sam se tako rodio. I ja isto. I Krist je umro i za mene i za tebe, da nas spasi od toga kako sam se rodio. A nemaš opravdanja, tako sam se rodio, pa krivnja na mamu, jer si se rodio takav, jer si pao u prapočecima. I možda si još jedan i od ovih duhova kojima se pakleni, kojima se daje prilika u posljednjim vremenima, objava čiste istine, jer se i paklovi spuštaju na zemlju kao ljudske duše, da im se da prilika u posljednjim vremenima za iskupljenje prije nego što se zatvori vrata pakla i oni onda idu u nove tvorevine. Možda si jedan od onih koji gore tamo iznad Sodome i Gomore. Pa otud te sklonosti. Pa nemoj krivi mamu, nego si donio sa sobom. Ali Krist je umro i za mene i za tebe takve. I ja sam bio takav, na svoj način izopačen, ali me Krist izbavio. Jel me razumijete? Volimo te Isuse, jer ta izopačenost je u svima. Sad hoće li ti izbit na desno uho, ili će ti izbit na nos, ili će ti izbit na pupak, koga briga. Bitno je da si ukrivo. I da ako ostaneš ukrivo, neće biti dobro. I taj sud dolazi. Jeste uhvatili ovo? Volimo te Isuse. I to je ljubav prema neprijateljima. Ne osuda, nego ljubav. Da ih se pozove na obraćenje. A moja ljubav dolazi svim ljudima u pomoć, no ne može postati učinkovita tamo gdje je ona odbačena. Zašto? Pa zbog slobodne volje. I evo ga sad rečenca. I zato. Moja ljubav dolazi svim ljudima u pomoć, ali ne može biti učinkovita tamo gdje je odbijena. I zato. Ne zato što nisu mogli, nego nisu htjeli. I zato čovječanstvo tone sve dublje i dublje kako bi naposljetku potpuno potpalo protivniku i zbog toga u najbeskrajnijoj udaljenosti iznova započelo put svog razvoja. Najveća udaljenost, beskrajnija udaljenost od Božjeg života, čiste ljubavi koja je neprestano, nesebično aktivna da daje sebe u potpunosti. Znači, najveća udaljenost je ljubav koja gleda samo na sebe, iznad svih, je sve smatra ništavnim i želi iskoristiti sve za svoju korist i užitak. I to na dan suda, gubitak svog života, znači najtvrđi kamen. Ali, to je novi početak i opet Božja ljubav. Jer bi zauvijek propadala. I to je namjera protiv. Nemojte biti emotivni prema onima koji krše red. Oni vam igraju na emocije da vas smantaju. A riječ je mjerilo, ne naše emocije. Jer kad ti je emocija mjerilo, ta mudrost nije Božja. To je zemaljska, duševna đavolja. Tako da jednom, da opet kao najtvrđi kamen, pa ide prema gore, to ćemo više govoriti u nastavku ovog seminara, kad bude jednog dana lijepog, kad Isus amenuje. Tako da jednom, dakle, vječnostima, daleko može postati blažena. Najizgled je to čin okrutnosti, o tome sutra. Kome je to najizgled? Pa onima koji bi nastavili po starome, pa im ne paše, njima je to čin okrutnosti. Boli njih briga za božanski red. Boli njih briga za stanje duše i kako utječu na duše oko sebe, boli njih briga za to. Oni gledaju svoje gušte. Naizgled je to čin okrutnosti koji međutim ima za cilj, što? Pa ovaj kraj. Smrt svake žive tvorevine i promjena, hvala ti se, obliča cijelog stvaranja, ugrađivanje u novo stvaranje, unutar božanskog reda, da se jednog dana opet sve vrati k Bogu. Volimo te Isuse. To je samo najizgled čin okrutnosti, koji međutim za cilj ima pridobit nazad otpalo. I koji stoga ne može biti zaobiđen, jer pridobivanje nazad više nije moguće na drugi način. Ali način ima.
I tu ćemo stati na žulj vječno prokletašima, počevši od sutra, pa onda u nastavku. Volimo te Isuse, jer Božja ljubav, osim što je čista, je i savršena. I ne bi vjerovali za partnera ima savršenu mudrost. To znači da je ne možeš nadmudriti. I ako je savršena ljubav da svima želi dobra, onda savršena mudrost zna kako to izvesti. A to znači da nijedan neće zauvijek ostati odvojen, jer to nije cilj Božje ljubavi. I ovo vječni prokletaši sa jako malo ljubavi ne mogu shvatiti, jako je logično. Gdje to piše, vidi, gledaj, tu. Gdje je Bog izlio svog duha. Gdje mi je izlio svoju ljubav, Rimljanima 5.5. Hvala tebi Isuse, gdje je upisan novi savez. Ne zakona, nego milosti Božje, živim slovima po Hebrejima 8.12 i 10.17, tu piše. Dobro. Tko se meni protivi, ja vas molim da uočite princip. Tko se meni protivi, sve više se udaljava od mene, tako i od mene. Volimo te i to je zakon. Kad se počneš protiviti jer se ne slažeš u razmišljanju, jako se moraš preispitati i zvat na sastanak da ne zadržiš te misli. Jer zbog pale prirode ćeš misliti da si u pravu. Možda nisi, ali recimo da nisi. I onda jedna misao slijedi drugu i tako je Satana otpao. I onda si sve više i više protivan. A zbog oholosti želiš dokazati da si u pravu. I onda počneš napadati jer se ne možeš nositi s time da neko drugi u pravu. I onda počneš tražiti oko sebe potvrde. Volimo te Isuse. Dakle, ja hoću da razumijete princip. Tko se meni protivi, sve više se udaljava od mene, a to znači hlađenje njegove duhovne supstance. Možemo reći hlađenje odnosa. Njezino otvrdnjivanje do najčvršće materije. Udaljavanje od Boga koji je izvor života znači sve manje života. Sve manje života je kamen. Sve manje života je čvrsta, tvrda materija koja je živa, ali na razini koju naša osjetila ne mogu percipirati, ali evo veliki mikroskopi vide. Duhovno sada, dakle nakon pada, vlastitom krivnjom što se unazadilo do točke da više nema ili ne osjeća život, duhovno sada, i sad ide Božja ljubav, duhovno sada mora okusiti sve muke vezanosti. Sad je vezana, to je užasna agonija. Tako da samo od sebe počne čeznuti u visinu. Dakle, zbog muke želi promijeniti stanje. I taj refleks zbog bola, on usmjerava tako da služi. Kroz stvaranje nečemu ili nekome drugome. I kroz služenje, on okajava grijeh, zbog velike patnje koju trpi, on ide na višu razinu. I tako postepeno, opet dok ne dobije slobodnu volju kao čovjek, vječnostima naprijed, da mogao si sad donijeti ispravnu odluku. Duhovno sad mora okusiti sve muke vezanosti, tako da sam od sebe potraži ili čezne u visinu, u slobodu i odustane od otpora protiv mene. Dakle, ne može u visinu dok ne odustane od otpora. Otpor se slama u stvaranju, kroz patnju, kroz prisilno služenje, agoniju, a kasnije kroz slobodnu volju. Služenje u slobodnoj volji. Jer ja ljubim moja stvorenja i neću dopustiti da bilo koje od njih jer ja ljubim moja stvorenja i neću dopustiti da se bilo koje od njih za vječnost izgubi. To znači svi će se vratiti. Do ti jedan. I kad se svi vrate, onda će se vratiti i prvi. Shvatit će da je glup. I da je Otac nebeski savršena mudrost. Volimo te Isuse. I znate što će Otac napraviti? Širom će otvoriti vrata. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Povratak sina razmetnoga. Volimo te Isuse. Točno tako će se dogoditi na kraju vremena, ne mislim ovog, nego vremena onih, znate, u vječnosti, ali to ne znači da Satana nije Satana sad, da nije skroz ukrivo i da mu treba da podršku.
Tamo gdje moja ljubav nije prepoznata, tamo se moja moć i mudrost moraju prepoznatljivo izraziti. A to će se dogoditi na dan suda, gdje će moji biti oslobođeni od najveće zemaljske nevolje, posljednja vjerska borba, najveća progonstva, gdje ću ja osobno doći suditi žive i mrtve. Mislim žive duhovno i mrtve duhovno. Ovdje one koji stoje u vjeri u mene i zato će vječno živjeti, i one koji su moji protivnici i stoga moraju potpast duhovnoj smrti. Znate što vidim? Da ljudi, bebe, to su one bebe iz Efežana 4.14, nošene svakim vjetrom nauka po zloči pokvarenosti ljudi, to su bebe. Oni ne mogu razlučiti što je dobro, što je loše. Ne mogu. Hebrejima 5 stihovi 12 do 14 nisu se izvježbali u riječi pravednosti, ne mogu razlučivati što je dobro, a što zlo. Ne, jači su, a trebali bi biti učitelji. Bebe misle ovako, da je dobar čovjek koji njeće Božju riječ jer mu je kupio bombonjeru. Nije dobar čovjek. Znači da vam ponovimo. Bebe koji ne znaju razlučivati dobro i zlo vlastitom krivnjom, to je ona misa, znaš, on ide Hebrejima 5, stihovi 12 do 14, onda ulazi u Hebreje 6, pa kaže, ljudi moji, evo vam opet iz početka, temelje, ništa ne kopčate, već ste trebali biti učitelji. Dobro, dakle, on misli da je dobar čovjek nevjernik. A to nije istinito. On se naučio prikazivati dobrim. Kako ćeš ga izbiti iz toga? Pa počnemo govoriti o Isusu. O tome da je Bog sve stvorio, da je njega stvorio, da je on u principu iznad njegovog života, da mu se treba malo, ono, znaš, vi ne znate te bakete, morat ćemo imati jednu grupu, zvaće se bakete. Znaš, zvuči kao neka marinska postrojba, zvaće se bakete. Kako bakete ubacivati? Znaš, kako izvući hobotnicu iz rupe? Baketa se stavi tako da se čovjekov život napadne. A uporište nevjernika je u ja. Napadnem u ja, vidjet ćeš koliko je dobar. Gdje ću ja osobno doći suditi žive i mrtve, one koji stoje u vjeri u mene i zato će vječno živjeti, i one koji su moji protivnici i stoga moraju potpast duhovnoj smrti. Tako dugo. Znaš, sad ovi vječno prokletaši koji su kratkovidni, jer oni, zašto su kratkovidni? Pa vide samo do kraja zemaljskog života, to je jako kratko, jer ima cijela vječnost, znači su u principu slijepi. No misli, vidiš samo do kraja zemaljskog života, pa to je ono, misli, žešće slijepilo, a vječnost. Zato ti treba duhovnog. Tako dugo, dakle, potpašće duhovnoj smrti, to bi bio pakel. Mislim da slovenci kažu pakel, ili tako nešto. Pa to bi bio pakao. Znate, ovi koji nisu čuli što govorim, misle da ja govorim ili naučam da nema pakla. Pakla ima. Ali nema zauvijek ostanka u paklu. Jer pakao je isto dio božanskog reda savršene ljubavi i savršene mudrosti. Za cilj ima poziv savršeno božanski cilj, a to je da svi postanu poput Boga. Ne mogu ako su zauvijek u paklu. Pakel ima cilj. Da ih malo speče, ne? Znate, mislim, ti možeš recimo rotkvicu ili brokolicu malo obarit u malo obariš na pari, ali starog jarca ne možeš. Jeste probali starog jarca obarit na pari i onda ga grickat? Znate da jarac ima tu duhovno značenje. Da se jarac pokazuje, obično, znaš, kao kako jarci su slikica lipa i tako, dobro? Dakle, tako dugo dok oni ne budu prihvatili moju ljubav i ne budu nosili žudnju prema njoj, prema ljubavi. Jer tek tad će i oni biti probuđeni u život. Beskrajno dugo vremena će proći u najvećoj agoniji neslobode. To je pakao kojega vječno prokletaše znaju, ali puno gore. Znači, pakao je već jako loš. Ali ponovno prognanstvo, to je gore od pakla. Kad duša nije u paklu, nego rastavljena, utvorena, to je još gore.
Tako da ne samo da ja znam da postoji pakao, nego znam da postoji još nešto gore. Ali unatoč tome, i to je dio božanskog reda, zakona vječne ljubavi, u savršenoj mudrosti je tako uređeno da ljubav postigne savršeno svoj cilj, a to je da svi postanu poput Boga. Beskrajno dugo vremena će proći u najvećoj agoniji neslobode, jer ono što mi se suprotstavlja mora biti svezano. Tako da njegov utjecaj više ne šteti onima koji su mi okrenuti, koji mi ostaju odani i u najvećoj zemaljskoj nevolji. Zašto svezuje zlo? Pa da ne šteti onima koji su mu odani. Na koji način onda treba gledati zlo? Pa kao na štetočinu. Što je onda zlo? Pa sve što nije njemu odano. Koji mu nisu odani, koji mu nisu podložni. Ti su moji neprijatelji. A trebali bi biti tvoji. I kad to definiram, onda ih ljubiš kao neprijatelj, ali ih ljubiš. A ovaj sud, i dalje smo oko suda, više nije daleko. A to što prije ide zemljom u patnji i jadu, u užasu i nevolji, to su posljednja sredstva da otpalom još pomogne da me prepozna i stremi prema mene. Zašto nevolja, užas, jad? Jer ne čuju riječ, moglo bi biti bez toga. I onda više, nakon što ni ovo ne čuju, ne mogu ovo razumjeti ljude, ne čuju ga u sebe, onda ide još sa strane udarac ove zemaljski. Sve gori i gori. No tko je već pokoran mom protivniku, mene više ne prepoznaje. On je zaslijepljen. To vam je najgore što vam se može dogoditi. A to se događa spontano. Nećeš znati da će se to. Znači kad lopov dođe ukras svjetlo, ti nećeš znati da je došao. Jer se ne događa razumska operacija, nego voljna operacija. Ti ustraješ u samovolji i to ti uzme svjetlo. I kad uzme, više ne vidiš da si u samovolji. To je najgore što ti se može dogoditi. To je onaj svjećnjak kojega uzima ako nisi budan. A budan si kad živiš na svjetlu riječi ili u volji Božjoj. No tko je već pokoran mome protivniku, mene više ne prepoznaje, on je zaslijepljen, te u svijetu i njegovim užicima vidi konačno ispunjenje svog zemaljskog života i sve će pred njegovim očima, dakle sad sam dan suda i uništenja, biti uništeno, a on sam će potonuti u bezdan. Bezdan bi bila najveća udaljenost od Boga. Budući je njegovo nastojanje bilo da mene svrgne ili istisne, jer je on sam sebe izručio onoj moći koja ga htjela upropasti za vječnost. Gdje god mi uđemo u Božju volju, tko god da se protivi toj volji, on želi istisnuti Boga. Bez obzira na romantičan prikaz. Ja sam uzeo, jer sam to nedavno čuo, ove seksualne odnose, oni su aktualni, jel tako? Ali važi i za sve druge odnose. Pa molim svetu ozbiljnost u svezi našeg života, odgovornost je na nama. Amen na prvu objavu, druga objava, isto novo prevedena. Objava 3.3.2.1, posljednji sud, kazna za grijeh i čin milosti. Dakle, posljednji sud koji zaustavlja nazadovanje, koje bi u konačnici dovelo do potpunog uništenja sveg dobra, pa ga ne treba podržavati, je ujedno i kazna za grijeh, ali i čin milosti. I jedini način da se to što je zlo i nazaduje i uništava dobro, eventualno počne vraćati k dobru, jednog lijepog dana, nakon puno godina u agoni, kad mu se smanji otpor. Strah i užas će zahvatiti ljude pred krajem. To znači kad dođe kraj, kad se zemlja počne tresti, otvarati, počne izbijati vatra. I njihovom bespomoćnošću. Jer osim nekolicine vjernih Bogu, ja vas molim da nekolicinu ne smatrate mnoštvom. U doba Noe to bilo 8 duša.
To ponavlja u 1. Petrovoj 3.20 kad se samo 8 duša spasuje, kaže nekolicina, to jest 8 duša. Ovdje će biti više, ali ne mnoštvo. Jer osim nekolicine vjernih Bogu, svima nedostaje vjere u punog ljubavi, mudrog i svemogućeg Boga, u nastavak života nakon smrti i u duhovno kraljevstvo. Oni vjeruju jedino onome što vide. A vide, a sad kad je sud, vide smrt ili propadanje toga. Zamisli jedino što znaš i voliš i tvoj život je materijalno i suočavaš se sa krajem svega. Oni vjeruju jedino onome što vide, a vide smrt ili propadanje toga. I stoga je njihovo stanje beznadno. Oni su previsoko cijenili zemaljski život i oni sad prepoznaju svoju nemoć da ga produže makar za jedan sat. A nesavršenost njihove duše ih užasava jer se oni boje smrti. S druge strane, tko se boji smrti nesvjesno dobija poruku od duše da ju čeka užas nakon odvajanja od tijela. Jer duša ima čulo kojim to spoznaje, ali ne može prenijeti u tijelo. Ali naznaka spoznaje taj strah kojeg duša osjeća. Oni nesvjesno osjećaju da duša ide u susret krajnje mučnom stanju, da za dušu nema nestajanja, a u njihovoj nedostatnoj zrelosti duše one se stoga moraju bojat kraja ili doći k vjeri. Jer ovo zvuči ozbiljna stvar. Ok, pa ja hoću da mi ovako gledamo ljude oko nas koji su dobri, ali su nevjerne i ne mare uopće za Krista. Ali zato što skuhaju dobar ručak, ti misliš da su dobri. Možda jesu, provjeri. Kako? Pa Isus je provjera. Jel' tako? Kako ćeš znat duhove? Pa neš pričati o Mojsiju. A? Vi znate da nema ništa protiv Mojsija, jel' tako? Ali kad kaže provjeravajte duhove, nije rekao zovi Mojsija. A, jel' tako? Reka ime Isus. I da vidimo, jel' oni, što oni misle o njegovom dolasku u tijelu i zašto je umro? Jer to ima veze s njima? Pa da vidiš kad počne se dizati temperatura. Znaš? Čovjek koji vjeruje se suočava s krajem, s mirom. On zna da je zaštićen dok god on živi na zemlji, a njega ne plaši ni život nakon njegove smrti. To je za njega stvarni život koji je njemu bio svrha i cilj zemaljskog života. Kaže, to je veličanstven stih, znači mi ga citiramo kao dio tijela Kristovog, ali prva Ivanova 4.17 se veže na 1. Ivanovu 4.16. Mi smo upoznali ljubav Božju. Mi smo upoznali ljubav koju Bog ima prema nama. Dakle, na križu, nešto niže kaže, stihovi 9 i 10, nismo mi ljubili Boga nego on nas i posla svog sina kao žrtvu pomirnicu za naše grijehe. To je dakle ljubav Božja prema nama koji smo griješnice. I onda smo upoznali tu ljubav. I onda kaže, u ovom je savršenstvo naše ljubavi, da imamo pouzdanje u sudnji dan. Kako? Jer kao što je on na ovom svijetu, takvi smo i mi. I onda čuveni 18. stih, ali to već znate, ali tako? Jer tko se boji nije savršen u ljubavi. To se ne odnosi na bilo koji strah. To se odnosi na strah od sudnjeg dana. Ali naravno važi i za sve druge strahu. Ali to je pravi kontekst. No, evo ga. Posljednje vrijeme, to je sad malo se vraća nazad. Sad je prikazao scenu kraja, sad se vraća nazad, posljednje vrijeme, to su ova naša vremena, će biti strašno, jer će se sve sile tame ujediniti i bijesniti protiv svjetla na zemlji. Kako znaš da se suočava sa silama tame? Pa proglasim riječ. Kad je on rekao da mi možemo ući u kompromis sa silama tame?
Kad je rekao da imamo zajedništvo sa Belijarom, sa nepravednošću, sa hramom idolopokloničkim, sa tamom? Nikad. Što više, rekao je da se odvojimo. Ali neke boli ta scena odvajanja, one su romantične. Da, ali one su, nisu loši ljudi. Jesu, ako je vjerovat riječi Božjoj. I treba ih ljubiti kao loše ljude, a to je ponuditi im spasenje. To su drugi Korinčani 6, stihovi 14 do 16. I ako hoćeš biti njegovo dijete, njegov sin ili kćer, a da on bude tvoj Bog i otac, moraš se odvojiti. To je onda misao, stihovi 16 do 18, isti drugi Korinčani 6. No posljednje vrijeme će biti strašno, jer će se sve sile tame ujediniti, bjesniti protiv svjetla na zemlji, kako bi ga povukle u tamu. Aha. Aha, znači za sad to ne izgleda kao da su protivni, ali dok se ne osile, onda vidi. Jer kad se skupe, kad se grupiraju, bit će jači. Onda se osile. Pa to treba satrati u korijenu. Znaš kako mali princ kaže, na početku ne vidiš razliku između sjemena, ruže i baobaba, ali ako baobab uzraste, prijatelju, razorit će ti planetu. Ljudski obzir vas mogu koštati. Mi moramo imati riječ Božju kao mjerila. Moramo imati misao Kristovu. I ako je nemamo, upokorije. Da li ja je nemam? Da li ja sam se tako rodio? Upokori se. Da li sve u meni vuče u stranu? Moli za snagu, pa povuci u drugu stranu. Nema izgovora. Volimo te, Isuse. No posljednje vrijeme će biti strašno, jer će se sve sile tame ujediniti, bješnjati protiv svjetla na zemlji, kako bi ga povukle u tamu. To je inače namjera tame. Ona nema dobre namjere. Vrag nema dobru namjeru. Čak i ako se obuče ko anđeo svjetla, čak i ako se obuče ko zgodna cura, čak i ako se obuče ko slatkorječiji muškarac, čak i ako se upakira u neko super pakovanje za pojest. I vjernici upadaju u krajnju nevolju od kojim smrt izgleda kao izbavljenje. To je za vrijeme posljednje vjerske borbe. I zato oni čeznu za posljednjim satima. Oni spokojno iščekuju opoziv s ove zemlje i nadaju se dolasku gospodara koji prethodi posljednjem sudu. Jer on dolazi na oblacima po svoje koje diže, zemlja se otvara u tutnjavi, plamen izbija, ovi su užasu jer znaju da gube život i onda se sve razlaže. Zemlja biva uništena zbog nepromišljenog djelovanja naučnika koji eksperimentira u nutrini zemlje, tražeći energiju čiju silu neće moći kontrolirati. To će biti dozvoljeno i ljudskom glupošću zbog oholosti, želje za profitom. Zemlja će biti uništena iznutra i poslužit će, naravno, vječnom planu da se sve vrati u red. Ali i iz toga oni crpe snagu za otpor što dolazi. Zato kaže, stoga se tješite ovim riječima. Prva Solunjanima 4.18, koja dolazi on po svoje. Dolazi on po nas. Dignut će nas. Tješite s ovim riječima. I iz toga oni crpe snagu za otpor, ali Sotona bijesni sve dok ne dođe posljednji čas. Kaže, jao si ga vama pozemljari, jer Sotona siđe u velikom gnjevu. To je Otkrovenje 12.12. Jer zna da mu dolazi kraj. Ljudi su kako bijesni. Ljudi se međusobno prestižu u okrutnosti i na nečuven način idu protiv vjernika. Tamo ih sustiže sud. Plamen izbija iz zemlje i konzumira sve što zahvati. I ljudi pred očima vide smrt kojoj oni ne mogu umaći. No njihova nevolja i strah ne nadmašuju mjeru njihovih grijeha, koje su oni sebi natovarili u vrijeme progona protiv Bogu odanih, budući da je ova mjera prepuna.
i može biti namirena jedino kroz progonstvo u čvrstu materiju, da suština ili ono unutarnje duhovno stvarno ja u ovoj nosi krivnju kroz dugo vrijeme zatočeništa. I to je ponovno prognanstvo u materiju. Jedini put i način da se to palo Bogu protivno jednog dana u vječnosti vrati nas. Ali najprije mora okajat taj grijeh progonstva vjernih i odbijanja Božje ljubavi. I to slijedi. I svi ovi okolo vama dragi koji su nevjerni, a vi im nećete proglasiti riječ, a u srcu su antagonistični prema Kristu, oni će vas izdat i sjest vam na račun. Samo da znate. Pa će vam onda dobro doći da idete među svoje, znaš. Onda će vam ovi naši biti dobro. Hvala ti se. Slušaj sad ovo. Evo jedna konačna, jedna optimistična misla. I nijedan čovjek neće izbjeći svoju sudbinu koju je on sam sebi stvorio kroz svoj način života. Pa onda molim da se živi u svetoj ozbiljnosti s pogledom na dan. Strah i zaprepašćenje će biti preveliki za sve griješnike, krivce, kršitelje. A podjednako blaženstvo pri dolasku gospodara za vjernike. I sve nevolje na zemlji će okončat za dugo vremena. Misli se na novoj zemlji. Zašto? Jer će Sotona biti svezan i svi njegovi. Otkrovenje 20 stihovi 1 do 3. Kad je svezan jer nema na koga utjecati, sve je u redu, onda je njegova moć bez učinka. Ljudi sebi ne mogu predočiti proces koji će se odvijati na posljednjem sudu. Božja moć kažnjava sve njemu suprotstavljeno. Sam Sotona će biti svezan, a s njim sve snage koje su mu bile poslušne. Molim vas da uočite poslušne. A zemlja će u ovo vrijeme biti mjesto živih vragova. Sad još nije, sad su samo djelomično živi vragovi. Ali kako ide vrijeme, bit će sve jasnije. U potpunosti u vlasti njihovog gospodara. Ali oni ga nisu, gospodara Sotonu, ja dodajem, slijedili prisiljeni, nego dobrovoljno. I zato su također svi Božji protivnici koji će sad osjetiti Božji gnjev. Ajmo istaknuti ovu rečenicu. Oni koji su slijedili protivnika i živjeli po njegovoj volji nisu bili prisiljeni. Time su Božji protivnici. I time nemaju opravdanje u onaj dan za sva djela. Bit će suđeni po pravednosti. A pogotovo što će svoje Bogu protivljenje iskazat kroz mržnju, progonstvo i ubijanje Božjih slugu. U to će se razviti ovi naši dragi ljudi. Oni moraju nadoknaditi svoju griješnost. Oni moraju na sebe uzeti neizrecive muke. Dakle, da ponovimo, pogotovo vječno prokletašima koji imaju začepljene uše, pakao postoji, a postoji i gore od pakla. A to je prognanstvo u materiju. Ali, ono što oni ne razumiju, jest da vječna ljubav ima savršeni plan i savršenu silu izvedbe da ostvari svoj naum, a to je da svi postanu bogovi, malim slovom, sinovi Svevišnjega, a to isključuje vječni boravak u paklu i u obnovljenom prognanstvu u materiju. Oni moraju nadoknaditi za svoju griješnost, oni moraju na sebe uzeti neizrecive muke, budući se oni nalaze u krajnjoj udaljenosti od Boga, a to znači potpunu nemoć, znači gubitak snage i svjetla i najtvrđe zatočeništvo. Stanje koje je nezamislivo bolno za nekad snažno duhovno koje se moglo kretati u slobodi, budući da ono ne gubi svjesnost postojanja. Dakle, ono je rastavljeno
i u velikoj agoniji, ali osjeća tu bol. Nije nepostojeće, umrtvljena. I o tome je ova knjižica. Nju ćemo dotaknuti u drugom dijelu ovog seminara, koji će pored Dan suda ima dodatak i propast bezbožnih ljudi. A ipak ovaj čin progonstva u najtvrđu materiju je čin Božje milosti. I to ne mogu razumjeti vječno prokletaši, jer za njih tu staje Božji plan. I onda ono vide samo pravednost i kaznu, ali ne vide milost i ljubav i konačni cilj. I da on tako okreće njihov pravac propadanja i da otac sve ide prema gore i da ih hoće vratiti jedan dan. A ipak ovaj čin progonstva u najtvrđu materiju je čin Božje milosti, da ovom duhovnom pomogne da se oslobodi, kako bi mu dao mogućnost da iznova dosegne izvorno stanje. Izvorno stanje je jednako s Bogom. Bog je stvorio prva bića sebi na sliku. No veličina krivnje grijeha, dakle svakog pojedinačnog, određuje i njezine muke. Što to znači? Pa ovi koji su dijamanti, oni više pate nego oni koji su mrkvi. Mislim, čestice nisu duhovi u mrkvi. Duhovi prolaze u rastavljenom stanju i kroz mrkvu, ali mislim na čestice. No veličina krivnje grijeha određuje i mjeru muke, a muke su zaista kazna, okajavanje ili namirenje ili naplata za grijehe, ali istodobno i sredstvo za poboljšanje ili lijek, sredstvo za pretvaranje Bogu potpuno udaljenog duhovnog u bića koja teže Bogu. I sad ovo je stvarno čudo neviđeno, da ljudi koji tvrde da imaju duha Božega ne mogu shvatiti ovako nešto jako jednostavno. Da Bog kažnjava u svrhu. Kad imaju sliku, još spominje u Hebrejima 12, prvih 13 stihova, posebice stihovi 5 i 6, spominje da on kažnjava i kori one koje ljubi. Dakle, oni ne mogu uhvatiti sliku roditelja koju su sami iskusili kod djeca ili sami gledaju kao roditelje, da on kažnjava u svrhu. Koji normalan roditelj kažnjava samo da bi kažnjava? Ako je svrha kazne, kazna. Tu nema ljubav. Mislim, jadno li je to stanje svijesti? Jel vi kužite to? Koji je to jad? Ovo ću ponoviti jer je važno. No veličina krivnje grijeha određuje i mjeru muke, jer Bog je pravedan. Muke su zaista kazna, Bog je pravedan. Okajanje za grijehe, Bog je pravedan. Ali istodobno i sredstvo za poboljšanje ili lijek, jer Bog je ljubav. I prije svega je ljubav. I iste ljubav je pravednost, a ne iz pravednosti Božja ljubav. Sredstvo Božja ljubav za pretvaranje Bogu potpuno udaljenog duhovnog u bića koja teže Bogu. To je Božja ljubav prema neprijateljima. Amen, aleluja. To da je ovo sredstvo takve tvrdoće, koja ljudima izgleda okrutna, posljedica je samog čovječanstva u posljednjem vremenu na ovoj zemlji, jer duhovno, koje je već u fazi slobodne volje, nazaduje do krajnje dubine, ne mari. A po prirode stvari, nazaduje sve više. I što više nazaduje, sve više mari, i više nazaduje do točke kad više ne može samo naprijed. I onda dolazi kraj. Unatoč svoj Božjoj pomoći, koja joj dolazi u susret, koja bi duhovno željela od toga sačuvati, kako govorite, kako boleste, kako udarci sudbine. Bolest je prokletstvo zakona, time kršenja zakona ljubavi, ali je blagoslov za one koji ga krše. Zašto? Pa skreće ih prema božanskom redu, jer ne želi nitko bi bolestna im patiti. Ljudi se izruguju sa Božjom ljubavi. Oni ne obraćaju. Pa slušaj, ljudi se izruguju sa Božjom ljubavi, oni ne obraćaju pažnju na njegovu riječ. Gdje je Božja ljubav? Njegova riječ. Ni na njegove sluge i proroke. Gdje je tu ljubav? Pa ne bi ga nikad sam čuo. Ne bi ga nikad razumio.
I riječ je njegova ljubav i sluga koji ti donosi i objašnjava njegova ljubav. Ljudi se izruguju sa Božom ljubavi. Niti cijene njegovu riječ, ni njegove sluge, proroke. Oni puštaju da svi zemaljski događaj prođu pokraj njih bez da ostave utisak. Njihova slobodna volja se okreće nadolje prema onome koji se bori protiv Boga i tako oni postaju nalik njemu. Kako ljudi postaju nalik protivniku? Tako što se njihova volja okreće prema onome koji se bori protiv Boga. Što to znači? Pa ne žele vršiti volju Božju, više im se mili vršiti đavolju volju, jer im to više odgovara paloj prirode. Tako da ja bih, ili meni se čini, ne bi trebalo biti mjerilo za naše odluke. E to za sobom može povući jedino potpuno progonstvo od Boga. A ovo potpuno progonstvo je uvijek stanje najveće muke, budući je jedino Božja blizina za biće usrećujuća, a udaljenost od Boga potpuno proturječi izvornom stanju bića. Kad je bilo stvoreno na Božju sliku, u svjetlu i snazi i živjelo najveće blaženstvo. Želi li sada Bog dat palom biću, dakle potpuno prognanom vlastitom krinjom i na najvećoj udaljenosti, ukrućenom bez ljubavi i života, dakle i dalje je to biće, samo je u jednom stanju kome? Jednom stanju ovisnosti, drogiranosti, izbezumljenosti, zla, otpora, ali i dalje je biće i dalje Božja ljubav velika, milosrdna. Želi li sad Bog dat palom biću priliku da se iznova vrati njemu, onda ono mora okusiti muke udaljenosti od njega, tako da se iz vlastite volje promijeni i iznova teži Bogu. Dakle, zakonito biće upada u stanje koje mu je jako teško, mučno, puno agonije i dalje ima slobodnu volju. I onda ga to stanje potiče da se iz svoje volje okrene Bogu, jer mu se to stanje ne mili i tu se počinje događa promjena. I stoga pakao ima božansku svrhu. Gleda promijeniti biće koje je Bogu protivno, da si ga vrati. Isprva je ono biće zaista toliko Bogu protivno da ne nalazi ovu volju. Pa stoga boravak u čvrstoj materiji traje beskrajno dugo vremena. Dakle, nije se za opustiti kako neki misle, pa ću ja živjeti high life i svejedno će on mene spasiti. Biti beskrajno u stanju, beskrajno dugo u stanju agonije nije zdravo stanje. No Bog zna zato kada tvrdoglavost volje počinje popuštat. I on sad također olabavljuje ovojnicu duhovnoga, i to brže, što popustljivije ili pokornije ili lakše zaoblikovat se duhovno pokaže u forme. I to važi u našim odnosima. Što se tvoja forma ili ponašanje, forma tvoje ljubavi, kako se ponašaš, što je forma tvoje ljubavi, što je tvoje formalno ponašanje bliže božanskom redu, to te lakše oblikovati, nježnije su mjere. I tako treba biti. A ne spuštaš cilj. A najgore protivne odvojiš. Jer smetaju. Ili razumijete to? A uvijek se red čuva i cilj se ne gubi iz vida. I prati se kretnja i kad se vidi poboljšanje, onda se daju lakše forme i jednostavnije uvjete i onda naravno biće postepeno odustajući od otpora, mijenjajući sebe, poprima naravno sve više i više božansku kvalitetu i to je cilj Božeg plana i to bi mi isto trebali popratiti. A ne, bit će sve u redu, dobar i ako nije dobar, promijenit će se sam što neće. Ne ide to tako. Ovo je jedini način na koji duhovno iznova može stići u stanje slobodne volje, što ga sad opet stavlja pred odluku
slobodna volja u ljudskoj formi. Dakle, kroz beskrajno duga vremena, u tvorevinama u velikoj agoniji, okajava na spomenuti način, kroz prisilno služenje. I onda kad se na taj način omekša, onda mu se da najmekša forma i vraća mu se slobodna volja i vlastito razmišljanje. Sad treba donijeti pravu odluku i dokazati je životom. Odluku za njega kao gospodara i onda služi tom gospodaru po njegovoj volji u ovom svijetu kako je on naloži u svim situacijama. I sad imamo čovjeka, tvog brata, tvoju ženu i ona to neće. Da li ona je dobra duša? Ne, nije dobra duša. Ona je pala duša, služi đavlu i trebaš naći načine kako je proglasiti evanđelje. To je ljubav. A ne se nada da će biti sve dobro, neće biti sve dobro. Ovo je jedini način na koji duhovno iznova može stići u stanje slobodne volje, što ga sad duhovno opet stavlja pred odluku. Jer ona se odluka, dakle kome ćeš služiti, čiju ćeš volju vršiti, se neizostavno mora poduzeti u potpunoj slobodi volje. Stoga je i nadolazeći sud samo jedan čin za spašavanje duhovnog. Opet je ljubav. Ali mora se ta ljubav u posljednji dan izraziti kroz pravdu. Ali opet ljubav. I to vječno prokletaši ne razumije. O tome sutra pa ćemo sve zaokružiti, doćemo pravdi s leđa. A, to je okej plan. I sve ćemo zatvoriti. Stoga je i nadolazeći sud samo jedan čin za spašavanje duhovnog, iako je to povezano sa mučnim okajavanjem za mjeru grijeha koju je čovjek na sebe natovario u posljednjem vremenu prije kraja. Ali opet ljubav. A kako se izražava ljubav? Kroz pravdu. I neki misle da se ljubav treba izražava uvijek kroz ljubav i zanemariti pravdu. Ne. Kad kažem da se ljubav, velikim slovom, bez navodnika, misli da se treba izražati kroz ljubav, malim slovom s navodnicima, bez pravednosti, u krivu su. Na ovoj zemlji više nema uzlaznog razvoja, stoga promjene volje i zato će svaki život završiti. Ponovo započinje vrijeme povezanosti s Bogom na novoj zemlji, zato i novi početak. I nevinosti ili nedužnosti ili bezgriješnosti za malobrojne koje je Bog prethodno uzeo sa zemlje, koje je On odredio za reprodukciju ljudskog roda nakon što je svim drugim ljudima oduzeo zemaljski ili fizički život. Dakle, malo stado ide na novu zemlju, objasnili smo, knjižica 42, seminari o novoj zemlji, Beograd i Split. I onda ti koji prežive, vjerni, pročišćeni, onda idu na novu zemlju i onda su oni praroditelji novih naraštaja, čistih ljudi, tako uvijek na početku, među kojima Krist prebiva i cijeli razvoj ljudi, duša koje se utjelovljuju kroz ljude i cijelog stvaranja ide ubrzano i naravno kako je Božji plan. Koje je On odredio, Bog, za reprodukciju ljudskog roda, misli se na novoj zemlji. Znate već, množite se, plodite zemlju napučite i sebi je podložite, postanak 1, stihovi 26 do 28. Nakon što je svim drugim ljudima oduzet fizički život, pa oni više ne mogu tlačit nekolicinu dobrih, Bogu odanih ljudi. Dosta su tlačile, dala im se prilika, ispunila se mjera i nakon što se mjera ispunila, više nema tlačenja. Zašto? Svezani su. Jer ovo je kraj. Što je kraj? Da Bog razdvaja dobre od loših, da On dobre nagrađuje, a zle kažnjava. Da prvi smiju voditi rajski život na novoj zemlji, a ovi potonji su osuđeni na beskrajno dugo zatočeništvo. Molim vas da uočite dužinu zatočeništva i čini se da nije poželjna. Dakle, pakleno stanje je već toliko užasno da ga nije za poželjeti. Ali ponovno prognanstvo je još gore od paklenog stanja.
I s time na pameti mi trebamo donositi odluke u zemaljskom životu. Hoćemo li živjeti po volji Božjoj, kako nam je objavljeno u Novom Savezu, kroz Krista Isusa i njegove apostole, ili ne? S tim na pameti donosiš odluke. A ne ja bi, mi bi, vi bi, oni bi, tako mi se čini, promjena vremena, situacija u svijetu, okolnosti, tečaj švicarskog franka, ugodi babi i tako dalje i tako dalje. Isuse, tebi na slavu, još sutra smo ovdje. Amen. Amen. Amen.